Zola rešio da zagorča život bebici skovao pakleni plan. Miljana kulić mu ovo neće oprostiti. Šok. Bojana Pavlović i Lazar čolić. Zola su se našli u žučnoj raspravi u pušionici. Naime, bojana je optužila Zolu da ima skrivene namjere, tvrdeći da drži Miljanu kulić sa strane kako bi kupio mir s njom, te da namjerno provocira nenada Makanovića bebicu. Zola je pokušavao da demantuje ove tvrdnje, istakavši da je sve što radi transparentno, te da, ako bi požeo, mogao smuvati starletu Teodoru Delić za samo 2 četiri sata, ali da to ne želi učiniti ispoštovanja prema bivšoj devojci. Tvoj cilj je da budeš sa Teodorom Delić. Držiš Miljanu sa strane jer kupuješ mir sa njom. Želiš da provociraš bebicu i namjerno bacaš rovca, vi kazala je Bojana. Jedino si za bebicu u pravu. Miljani prvi ne bih zabu nožu leđa. Meni bi trebalo samo jedan dan da osvojim Tedoru, ali bih povredio Miljanu, a to ne želim vi kazao je Zola. Ne bi bio sa Teodorom zbog Miljane, upitala je Bojana. I zbog toga, ali i zbog sebe, vi kazao je Zola.